Volontiranje je dobro za društvo i osobni razvitak. Prije 10 godina u Zagrebu je bilo 2000, danas je više od 18.000 volontera. A 3 najbolje ove godine, 3 najvolonterke osvojile su za svoj rad i trud tradicionalni volonterski Oskar. U sljedećim minutama ćemo ih upoznati i vidjeti kako je bilo na dodjeli. 3 su pobjednice, no jedna zaista prednjači. Ove je godine odradila 685 volonterskih sati. Dakle, oko 2 sata svaki dan. Vi zapravo ovako, četvrtinu radnog vremena nekog ko radi u nekoj firmi, ako je 8 sata radno vrijeme, tijekom cijele godine ste posvetili volontiranju. Tako je, da. To je jednostavna ljubav. Volontiranje postaje način života i isto tako odem na posao, odradim 8 sati, normalno je da odradim tih, pod navodnicima, odradim tih dodatnih 2 sata. Laskavu titulu najvolontera, odnosno volonterke godine, ponela je, ajmo reći, drugoplasirana gospođa Dragica s 300-tinjak volonterskih sati. Dakle, 1 sat dnevno. No svoje umirovljeničke dane očito odlučila pokloniti drugima. Kad sam otišla u mirovinu, onda sam odlučila da ću se baviti nečim korisnim, nečim baš ono za svoju dušu. I tada sam srela te svoje volontere, palijativne skrbi i jednostavno sam se njima priključila. I to traje već 7 godina. Priključila se volontiranju i 24-godišnja Nina, koja zadnjih 4 godine volontira pomažući drugima, ali i sebi. Pa jednostavno sam zadovoljna tim volontiranjem. Osjećaj koji mi daje je neopisiv. Nakon svakog poziva koji imam sa žrtvama kaznenih djela ili prekršaja koji nas zovu, jednostavno se osjećam ispunjeno. Nina pomaže žrtvama i svjedocima raznih kaznenih djela, Nikolina mladima, najviše bolesnoj djeci koje je u bolnicama itekako dobrodošao osmih zabava, dok gospođa Dragica brine za palijativne bolesnike. 3 hvalevrijedne priče, 3 od oko 18.000 koliko je trenutno volontera u metropoli, a prije 10 godina bilo ih je jedva 2000. Svake godine sve više i ja vjerujem da ćemo kroz par godina dostići i ove zemlje u okruženju, Austriju, Njemačku, Francusku, Englesku, gdje se puno više volontira trenutno. Trenutno i poslodavci inzistiraju u većini slučajeva kod zapošljavanja na radnom iskustvu, a zadnjih se godina je volonterstvo itekako priznaje, odnosno prepoznaje. Praksa se uvodi i ide se u sve boljem smjeru. Tako da recimo i u školovanju, na primanju na neke edukacije, dosta se gleda taj dio, ako je osoba volontirala, onda ima prednost. Ali nigdje zabilježeno na radnoj knjižici to službeno nije. Kako je to regulirano? Ne u radnoj, znači volonterska knjižica je relevantna. A svoju volontersku knjižicu negdje doma ima i šefica resornog gradskog ureda koja sada po službenoj dužnosti brine za potrebite, dok je, kako kaže, u mladosti po moralnoj. U poslu u kojem radim moram reći da volontiram, ali sam i kao pojedinac u puno udruga dala svoj doprinos i svoj rad volontirajući. Kako je to bio osjećaj? Prekrasan. To je nešto što radite za društvo, za zajednicu, u čemu se vi kao takvi osjećate odlično. Ovo je 11. po redu dodijeljeni volonterski Oskar, a Zagrebački volonterski centar, najveći u Hrvatskoj, osim u Zagrebu, volontira se nekad i diljem Lijepe naše, a nekad i putuje te upoznaje s volonterima iz cijelog svijeta.